Na oglasnoj ploči uglavnom se nalazi svega nekoliko studentskih poslova koje biste voljeli raditi. Uzme li se u obzir da atraktivniji poslovi privuku više kandidata, na razgovor za posao treba zabljesnuti. Stoga smo zamolili stručnjaka za odnose s javnošću za nekoliko savjeta o tome kako se na razgovoru za posao predstaviti u najboljem svjetlu. Mislim da je prvi dojam izuzetno bitan i zapravo može biti i presudan. Naime, često se zaboravlja ono što smo napisali u životopisu, a ostaje taj dojam koji smo ostavili na razgovoru za posao. Budući da 60 do 80% ukupnog dojma otpada na neverbalnu komunikaciju, na samom početku razgovora trebalo bi voditi računa o pristupu, rukovanju i pokretima tijela. Pa s obzirom da se mi ne nalazimo u poziciji ispitivača, onda bi svakako trebalo voditi računa da ne postavljamo više pitanja nego što je ispitivač nama postavio. Uglavnom možemo reći da bi do 5 pitanja bilo sasvim dovoljno, a ta pitanja se mogu ticati izazova koje nas očekuju na tom radnom mjestu, kao i očekivanja poslodavca od nas ako nas zaposli. Možda još neko od pitanja koje možemo upotrijebiti je i kad će biti donesena odluka o primanju na to radno mjesto. Pitanje plaće na prvom susretu trebalo bi izbjeći. Ključ uspješnog razgovora Jakopović vidi u dobroj i kvalitetnoj pripremi kandidata, odnosno dobrom poznavanju organizacije i rada firme. Ključ smanjenju te nervoze i negativnih misli, uopće nelagode, upravo u dobroj pripremi. Ako smo jako dobro pripremljeni za taj razgovor za posao, poznajemo sve s čim se organizacija bavi, kao i zaposlenike i upravu te organizacije koja će ujedno možda biti i prisutna na razgovoru za posao, mislim da smo na taj način smanjili naš strah, povećali našu sigurnost i vjerujemo da će onda u tom trenutku s takvim pristupom sve biti u redu na razgovoru za posao.